problem koji je emancipiran sada očito postoji od početka škola. Nije ovo prva škola o kojoj se radi. Ovo je treća. Ovo je treća. Znači imamo neku situaciju u kojoj državna tijela, sukladno zakonskoj nadležnosti i proceduri, trebaju poduzeti radnje koje će a. pomoći prije svega djetetu o kojem je riječ i zaštititi ostale. A da on završi svoje obrazovanje, da ide u normalnu školu. Iz ovoga što nam je ministar Fuchs danas kazao, dakle tu je čak dvoje asistenata, je li tako? Kako se zovu oni? Imamo pomoćnika u nastavi i imamo stručnog suradnika iz škole. Dakle, dvoje ljudi u razredu. Dvoje ljudi prati đaka u razredu. Međutim, sada se dogodila takva situacija da roditelji negoduju, što ja mogu razumjeti. S druge strane, ova tijela moraju pronaći rješenje da život ide dalje i školstvo u Savskom gaju, a da je ovo dijete dobije obrazovanje. Kako ćemo doći do toga, oni će naći rješenje.